To stvari se zove kanalizacija, šaht, ne, hrvatski, mislim, aglomeracija, baš mi se to nas uči uličanstvo na Bogdan, kao kod je francuski dvor, mislim. To je kanalizacija, ne, otpadne vode. I tako dalje. Dakle, to je taj plus. E sad, onih 1.800.000.000 kuna koje smo dali proći, 2013. Europskoj uniji, to bi do sad po inerciji naraslo. Prošla je godina, veći je obujam proizvodnje, uvoza, više ste dela, naraslo na 3 milijarde kuna. Ovdje uzimamo manje od 3 milijarde kuna. Kaj smo mi dobili? Neko veliki promet, mala zarada. Ne, mali promet i mala zarada. Pa je manja glavobolja. Ali to je realnost. E sad, ja već mjesecima o tome govorim, i čekam da mi netko demantira, a rado bih ispao budala. Ali to se ne događa. Jer ovo nije kritika nikome. Ovo je samo prezentacija realnog stanja u kojem se nalazimo, s kojim se moraš suočiti. Svi vi koji imate, ma, kakvo knjigovodstvo, koji imate tekući račun, a to smo svi, znate kaj to je. Dakle, nije prošlo 100 godina, prošlo je skoro 10 godina. Ništa nije strašno. Dakle, bila je ona država, bio je Tito kojeg ste spominjali i tako dalje, šta ti ja znam i tako dalje, kako je on volio govoriti. Međutim, Europska unija je tu. I kada zadnji od nas, ili zadnja od nas, napusti ovaj svijet, vjerojatno ćeš uvijek biti tu i mi ćemo biti u njoj. Vjerojatno. To se ne mijenja preko noći. I moramo se tome prilagoditi i raditi bolje. Da ne bude ponoj, uloge su davno podijeljene i svako ide svojim putem. Iz jedne stare rock pjesme. Iz Novog Vala. Jer moramo stići najbogatije. Naprosto, to je smisao borbe i utakmice u ovoj epohi. Dakle, biti jednako uspješan, recimo, kao susjedna Slovenija, svaka im čast. Ali to ti je, dakle, motivacija. Srbija i neke druge države su, nažalost, ajde, bit ću fair, reću nažalost, mada mi se ne tiče, na tom putu skrenule. I teško će se ikad oporaviti u sljedećih 50 godina. Hrvatska može, ali samo tako da bude maksimalno kritična i hladna prema stvarima oko sebe. Da svijet gleda, ne znam, nekim očima i nekakvom dioptrijom koju nije lako postići, nije lako izoštriti. Ne da se impresionirati. Kao Kinezi kad su im došli jezuiti. Uzeli su satove, onda su ih zatvorili, pobili. Mi naravno to nećemo raditi. Ali nećemo se ponašati ni kao naivni stanovnici Karibskih otoka koji su fascinirani staklenim perlama. Koje su došle iz Italije i ne vrijede ništa. Dakle, ovo je vaš novac. Ovo je vaša općina, ovo je naša država i u vođenju poslova te države treba biti proračunat i sebičan. Na način da ne zezneš Slovenca, niti on tebe, to su nam jedini normalni susjedi, ispričavam se, mislim, evo, danas je njihov predsjednik uputio nekako pismo koje sam trebao uputiti, dakle, da je više susjeda ko što su Slovenci, to je bilo sjajno, ali nije tako. Međutim, sebičnost u vođenju poslova ne znači pakost, ne znači zluradost, ne znači pokvarenost, nego znači naprosto orijentacija na sebe i na svoje interese. Kada je u pitanju novac, zaštita okoliša, čistoća prostora u kojem živimo, odnosi sa susjedima, prava i sudbina hrvatskog naroda u susjednim državama, to je prije svega Bosna i Hercegovina, jer oni tamo nisu pali s kruške, žive već 1000 godina. I to je naša dužnost, ne da tamo uredujemo oružjem, nego da budemo pravedni i strogi prema nekima koji krše pravila. To su naši poslovi. Sad sam malo odužio, ali imao sam potrebu ovo reći, nisam nikad ovako detaljno govorio. Ma da svaki put ovu temu nabacim. Jer sam čuo to, zahvalan sam. To je vrlo lijepa karakterna osobina. I moja mama bi htjela da sam takav, ali nisam. Ne, a već sam prestar da se mijenjam. I očajno je u stvari što se ponašam ovako kao što se ponašam, ali neke stvari treba reći. Dakle, to je tako. I mi nemamo pravo previše gunđati zbog toga. Ja možda predzadnji ili među zadnjima, jer ja sam dio tog procesa, ja sam doveo na neki način do toga i nije uopće kasno da se malo odmaknemo i izoštrimo pogled i opicaj. I da velimo, čuj, ovo treba promijeniti. Ovdje moramo biti grubo za svoje interese. Ovdje se moramo više štititi. Ako neko pravilo možemo malo zaobići, ono, da baš nije seljački, ono, mislim, ono, pa idemo to napraviti. Kao država, ne kao pojedinci. Pred zakonom su svi jednaki. Ali oni koji vode državne poslove, moraju uvijek i prije svega imati na pameti samo hrvatske interese. Dok ne krše
Jus Kogens, temeljna pravila međunarodnog prava, dok naposto onako ne ulaze baš, kako sam rekao, seljački, u onom starom smislu, grlom u jagode. Sve je dopušteno. I nama, i Slovencima, posebno malim narodima. Jer ako ne vikneš i ne skreneš pažnju na sebe, ne kao egzibicionist, nego kao netko ko je živ, ko diše, ko postoji, veliki te se neće sjetiti. Preće prek tebe. I neće znat da su te zgazili. Neće to napraviti namjerno. Sretan vam dan Svetog Petra i Pavla.